Belupa imati prvu službenu utakmicu u 2025. godini, a prije nje odvija se čišćenje redova u prvoj momčadi s obzirom na to da trener Gattuso na neke igrače više ne računa. Jedan od njih je Yassine Benrahou, 26-godišnji Marokanac koji je preklani došao u Hajduk iz francuskog Nimes Olimpika, a sada se očekuje njegov povratak u Francusku potpisom za Caen. Benrahou je od dolaska u Hajduk doživio i dobre i loše stvari, a iz kategorije onih loših je situacija koja ga je dovela na tanki led tijekom prošle sezone. Našao se izvan kruga prvotimaca zbog situacije u kojoj nije bio s momčadi s objašnjenjem da je ozlijeđen, a unatoč tome išao je na izlet na Hvar, čime je izgubio povjerenje navijača. Za Benrahoua nakon toga više nije bilo natrag. Odlaskom u Caen, Benrahou bi se pridružio momčadi koja igra u francuskoj drugoligaškoj konkurenciji, a prijeti joj pad u niži rang s obzirom na to da se nalazi na pretposljednjem mjestu, bodovno poravnata s Martiguesom koji je na dnu ljestvice. Marokanski veznjak napadačkog usmjerenja je za Hajduk nastupio u 58 službenih utakmica, a u njima je ubilježio 11 golova i 9 asistencija. Prošle sezone igrao je puno, ubilježio je 30 nastupa, dok je u ovosezonskim nastupima Hajduka bio u drugom planu kod Gattusa. Prije najave da odlazi, Benrahou je ove sezone imao 9 odigranih službenih utakmica za Hajduk, a u njima je zabio 3 gola, 1 u prvenstvu i 2 u Hrvatskom nogometnom kupu. Uostalom, Hajduk sada ima druge mogućnosti na napadačkim pozicijama, kao što je Nazari Rusin, koji je danas stigao na Poljud i potpisao si mjesto u prvih 11, valjda. A ko zna hoće li biti u prvih 11 ili će i on sa klupe krećati. Samo neka se vrati u formu pa kasnije, ako nema se svidi, možda ga i uzmemo. Ali nije on tema videa već Yasin koji, hvala Bogu, napušta klub nakon dugo vremena. Jebi ga, stranci ne osjećaju Hajduk kao domaći i misle da mogu sve, pa ne moš. Ali to je stvar struke u Hajduku i zašto mi ne možemo dovesti disciplinirano igrača. U vrijeme Lukše Jakobušića klub se digao na noge i nije bilo predsjednika kao danas Bilić, koji ne daje nikakve izjave ni ništa ko neki pjun. Yasin je bio meta Nikoličiusa koji ga je doveo upravo iz druge francuske lige. Dižemo li se mi to iz druge francuske na Championship? A ko će ga znati? Dobro je da sada tražimo igrače iz klubove gornje tablice kao što je trenutno Sunderland. Riješili smo se jednog i drugog, sada će valjda još 2, Bašić i Mlakar kao šlag na tortu. Ako sam vam bio dosadan, svejedno lajkajte video i preplatite se na kanal. Ćaos!